protiv ovog proračuna glasao sam iz 1000 razloga, ali izdvojit ću jedan razlog. Opet se smanjuje proračun za ITER i program Eurofusion, program koji bi mogao trajno riješiti problem energije, međutim to nažalost nas ne zanima. Jedini sam 2020. godine upozorio da se proračun ne smanjuje, tada je tijekom lockdowna uništen dobar dio europske ekonomije, pa se išlo rezati, rezalo se i na ITER-u. Tada sam upozorio da je na fuzijskim istraživanjima u Hrvatskoj angažirano 7 doktorskih studenata, 10 znanstvenika i tehničkog osoblja. Na gradnji ITER-a sudjeluje najmanje 3 hrvatske kompanije. Najštetniji aspekt čak i nije financijski, nego tehnološko zaostajanje. Diljem svijeta druge države i organizacije rade na ovom projektu i razvijaju se, dok mi sve više tehnološki zaostajemo. Nepotrebno i glupo. Glasao sam protiv.